Uyuba vinne ma umora. Uyuba vinne ma stanche. Ne ma ceccagna. Uyuba uvijek nove i nove putve nalazi da priđe ljubljenome. Sočarani smo, Isuse, sobom, pa i drugima. Sobom, Isuse, jer nikako da napravimo taj korak prema tebi, da ti priđemo bliže, da se opustimo, prepustimo, pa i drugima, Gospodine, jer mi bi, Isuse, druge, stalno mijenjali i bi drugima držali pridike. Sve to manjak ljubavi. Sve to manjak ljubavi prema tebi, moj Gospodine dobri. Manjak tišine, manjak neslobode. Nismo slobodni, Isuse, još. U nama je puno otrova. Puno zvijeri koje treba istjerat. Evo ti nas pozivaš. Da, takve vas trebam. Dođite mi. Ja ću vas oslobodit vaših navezanosti, vaših okova. Ja ću vam dati bistre, čiste vode da pijete iz moga srca. Ja koji vas najviše ljubim. Ja koji vas nikad neću izdat, razočarat. Ja koji vas nikad neću ostavit umorne. Ja sam vaša radost. Ja sam vaš Bog. Ja sam Bog svesilni. Sve vidim, sve znam. Ja sam Bog pun milosrđa i sućuti za tebe, čovječe. Večeras ti želim prići. Oslovite svojim tvojim imenom, jer ti si rođen u meni. Ja sam te stvorio, ja sam te oblikovao, ti si moja. Zato ne drhti. Ja ću te iscijeliti večeras. Povjeruj u to i otvori mi se i predaj mi se. Jer ja sam Bog svemoćni, Bog koji liječi. Ja sam zdravlje tvoje, ja sam tvoj odmor. Otvori mi se sad, pusti me da dođem do tvoga srca. Ako netko može moju dušu spasiti, ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjerna ostati. Ako netko može moju dušu spasiti,
Ako može grijehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjerna ostati, svoja ću koljena pred Boga slaviti i nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome neću se klanjati. Ako netko može novi život dati mi, i ako može bezuvjetno mene ljubiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjerna ostati. Ako netko može novi život dati mi, i ako može bezuvjetno mene ljubiti, samo Isus može to učiniti. Zato ću mu vjerna ostati, svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome neću se klanjati. Svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome neću se klanjati. Svoja ću koljena pred Bogom saviti i nikome drugome neću se klanjati, i nikome drugome neću se klanjati. Gospodine, večeras smo svi u duhu, bilo da sjedimo, klečimo, poklonili se pred tobom. Jer znamo, Isuse, osjetimo da si ti jedini koji može odnijeti moj grijeh. Da si ti jedini koji možeš mi reći, idi u miru. Mir. To je tvoj znak, Isuse. Raspoznani znak je mir. Kako lijepo srest ljude koji nose mir, a kako je teško srest ljude koji unose nemir, koji stalno gunđaju, bune se. To je znak, Isuse, da njihovo srce još nisi osvojio, da još ima u njima nešto što je zarobljeno. A ti si došao donijeti, Isuse, mir nemirnima. Vratiti vid slijepima. Ali kako ćeš vratiti vid ako mi kažemo da vidimo,
ne možeš vratiti vid. To si rekao farizejima. Vid se vraća onima koji ne vide. A mi svi kažemo da vidimo. I tu je problem. Moji su se problemi što nikad nismo sobom pozabavili. U sebe ušli, spustili se u sebe. Ko na rijeka koja ponire duboko. Tu je hladna voda. Nažalost, Gospodine, kod nas se sve događa na površini. Gdje buka galama. Nema tebe tamo, Isuse. Ti si tamo gdje je mir, tišina, oaza, pustinja. I nas, evo ove korizme, pozivaš, idite u pustinju. Tu ćete spoznat sebe. U šutnji, u molitvi, u milostinji, u postu. Tu nas čekaš, Isuse. Pa evo, Gospodine, molimo te sad oslobodi nas svih naših ovisnosti, zavezanosti. Predajmo ti se svoje stanje, svoje srce, svoju dušu, sve ti, čitavo svoje biće ti predajmo, Gospodine. Ne trebamo ti puno govoriti, Gospodine, ti znaš da nama treba. Ali si rekao, kucajte i otvorit će vam se. Evo mi kucamo, Isuse. Tražite, naći ćete. Evo mi tražimo, Gospodine. Tražimo tebe. Jesmo bolesni, Gospodine, inficirani smo ovim svijetom. Tako nas lako svijet zavede, odvede od tebe. Ne želimo, Isuse, želimo tebe. Zato smo ovdje, Isuse. Evo, dotakni sad. Dotakni svaki dio naše nutrine. Molimo te, Isuse. Dođi duše presveti, sa neba nas posjeti, zrakom svoje milosti. Dođi duše ubogih, djelitelju dara svim, dođi srca svjetlosti. I tješitelju tako blag, ti nebeski goste drag, pun miline hlade ti. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosni. Sjaju svjetla blaženog, sjaju srcu puka svog, napuni nam dušu svu. Božanstva tvojega čovjek je bez ičega, tone sav u crnom zlu. I nečiste nas umivaj, suha srca zalivaj, vidaj ranje ranjeni. I mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene,
ne daj nama putem zlim. Svi što vjeru imaju, što se u te ufaju, sedam svojih dara dam. Daj nam krepo zaslužnu i smrt lijepu blaženu, daj vjekovi svima rad. I svi što vjeru imaju, što se u te ufaju, sedam svojih dara dam. Daj nam krepo zaslužnu i smrt lijepu blaženu, da vjekovi svima ram. I dođi duše presveti, sa neba nas posvjeti, zrakom svoje milosti. I dođi duše ubogih, djelitelju dara svih, dođi srca svjetlosti. I tješitelj si tako blag, ti nebeski gost je drag, pun miline hlade ti. Oče, koji si na nebu, toliko si ljubio svijet, da si mu dao svoga sina i to jedinca. Oče, koji si u nebu, i koji si toliko ljubio svijet, da si mu dao svakoga od nas. Ti, Oče, danas si večeras pokazivaš koliko ti ljubiš svijet, koliko ga voliš. Evo, pred nama je večeras tvoj sin, tvoj ljubljeni sin, a naš spasitelj. Pa hvala ti, Oče, za svaki trenutak kad sam ja bio iskra tvoje ljubavi u ovom svijetu. Ti tako žudiš da mi budemo iskre tvoje iskrice, preko koji ćeš spuštat ljubav, mir, radost, nadu, vjeru. Hvala ti, Isuse, evo večeras sa sve ljude koji su u ime tvoje došli u moj život i donijeli mi tvoj blagoslov. Molim te večeras, Gospodine, svakoga iznova posveti i blagoslovi, da u tvoje ime može blagoslivljati druge. Molim te, Gospodine, večeras izliječi i posveti sve one
koje sam ja možda ranio, povrijedio. Jer često, Isuse, moje riječi koje izgovaram nisu Tvoje riječi. Nisu riječi Tvoga blagoslova, nego riječi koje ranjavaju, povrijeđuju. O, koliko je tih riječi u našim razgovorima, gdje često želimo ljude ponizit. A Ti, Isuse, svakog čovjeka uzvisivao, nikad ponižavao. Koliko smo mi, Isuse, daleko od Tebe. Koliko smo mi, Isuse, slabi ljudi. O, Gospod, draga, Ti si večerat s nama. Ti se onako neprestano slaviš i hvališ svoga Sina. Ti vidiš, Mario, koliko nam nedostaje božanskog vina, božanskih riječi. Evo, Mario, molim Te večeras svakog od nas ovdje uzmi, dovedi pred svog Sina i Ti moli za nas, Mario. Mi često ne znamo kako molit. Mi se često izgubimo u našim molitvama. A Ti hoćeš da mi otvorimo svoje srce. Srce naše. Tu je početak i svršetak svega, srce. Pa evo, Gospodine, čas i dajemo i molimo za naše obitelji, našu župnu zajednicu, Gospodine, da se slavi, hvali Tvoje ime u nama, da se Tvoje ime pronosi ovim vitezom, ovom dolinom, ime nad svakim imenom, ime od kojeg bježi svako zlo, svaka bolest, svaka tama. Jer Ti si došao i se biti svjetlo svijeta. Pa, Isuse, molim Te večeras, unesi svjetlo moju obitelj, moje odnose, moje razgovore, moje poglede. Molim Te, Isuse. Hvala Ti, Isuse, što basjavaš moju nutrinu, moju obitelj, moju župnu zajednicu. Kad pogledam iza sebe i snove, i svjetlo, i mrak, nam bio si uvijek uz mene, svaku noć i svaki dan. Tu bio si u svakom trenu, čak i tamo gdje te zamislit ne mogu. Tvoja ruka je bila na djelu, vodio si me, sada znam i sad sam svjestan. Ti si mene prvi ljubio, Ti si mene svojim nazvao, izabrao, Ti si mene prvi ljubio, Ti si mene prvi zavolio do kraja, do kraja. Tu bio si u svakom trenu, čak i tamo gdje te zamislit ne mogu. Tvoja ljubav je bila na djelu, ljubio si me, i onda kad sam sebe nisam, Ti si mene prvi ljubio, Ti si mene svojim nazvao, izabrao, Ti si mene prvi ljubio, Ti si
si mene prvi zavolio do kraja. Do kraja. Ti si mene prvi ljubio, ti si mene svojim nazvao i zabrao. Ti si mene prvi ljubio, ti si mene prvi zavolio do kraja. Do kraja. I do kraja. Ti si mene prvi ljubio, ti si mene svojim nazvao i zabrao. Ti si mene prvi ljubio, ti si mene prvi zavolio. Divno je biti ljubljen i voljen od Boga. To je prava ljubav. Hvala ti, dragi Bože, što si mi prvi prišao, prvi me zavolio, prvi me zagrlio, prvi me poljubio, ti Isuse. Pomozi nam, Gospodine, doista i mi budemo tvoji. Želimo, Isuse, biti svjetlo, tvoje svjetlo. U ovoj tami svijeta. Pomozi nam, Gospodine. Evo i u ovoj korizmi, negdje smo napola korizme, pomozi nam, Gospodine, da više tebe otkrivamo, da više s tobom komuniciramo, jer ti imaš sve što nam je potrebno, sve. Ti sve znaš. Blagoslovi, Gospodine, evo osobito našu djecu, naše mlade. Toliko je danas opasnosti za njih, svih strana. Ali su se ti sačuvaj od svih štetnih utjecaja. Molimo, Gospodine, da stare i nemoćne, oni koji su sami napušteni, toliko je danas samih ljudi. Čovjek može biti sam u kući, u punoj obitelj, može biti osamljen. Toliko je danas nevoljenih, neželjenih. Evo Isuse, priđi njima, zagrli, Gospodine. Daj da mi budemo ti Samaritanci takvima. Molim te, Gospodine, na koncu za duše čistilištu, za sve one koji su otišli s ovoga svijeta. Osobite naše mlade, Gospodine, molimo za našu Lorenu, našeg Jana, Denisa, Dorijana, Brunu, Davida i mnoge druge, Gospodine. Njihove roditelje, Gospodine. Gospod draga, Gospod žalosna, koja si ispod križa bila, zagrli nas sve, ujedini nas sve. Ti nas, majko, želiš da bi se pod križa, i rekla si, draga djeco, u Međugorju, ispod križa se velike milosti dobivaju. Idite prema križu. Hvala ti, Isuse, za tvoj križ, tvoj smrt,
ali tvoju pobjedu, ti si pobjedio za nas. Hvala ti, Isuse. Hvala ti samo divne večeri, druženja, večeri mira, ispunjenosti, punine i radosti svake. U Bogu je svaka radost. Pa hvala ti, dragi Oče, Sine i Duše Sveti. Na koncu posebno stavljamo, evo, jednog Andriju i Luciju. Isuse, stavljaj mi za tvoje molitve posebno. Proslavi se, Isuse, u njima. Samo za tebe, samo na tvoju riječ ja ostavljam sve. Za tebe, Isuse, samo za tebe učinit ću sve, baš sve, svoj život ću dati. Sve svoje godine, samo da budem gdje si ti, samo da živim u tvojoj ljubavi. Učitelju, gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom za uvijek. Učitelju, gdje stanuješ, kaži gdje stanuje, jer želim ti doći i ostati s tobom za uvijek, za uvijek. Za tebe i tvoje ljubavi koja živi u meni, sve rane liječi mi. Samo za tebe učinit ću sve, baš sve, svoj život ću dati. Sve svoje godine, samo da budem gdje si ti, samo da živim u tvojoj ljubavi. Učitelju, gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, želim ti doći i ostati s tobom za uvijek. Učitelju, gdje stanuješ, kaži gdje stanuješ, jer želim ti doći i ostati s tobom za uvijek, za uvijek. Gospodin s vama, neka vas večeras sve zagrli, iscijeli, oslobodi, blagoslovi, neka vam podari svoje ljubavi, radosti, nade, vjere, svemogući Bog, sašao drago nebesko majko, kraljico mira, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru Božijem. Ne ostavi nas nigdar, blagoslovi nas vigdar, budi s nama svaki čas
Isus Spasitelju naš, slavno budi.